Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji uoči zaista pravog karate spektakla. Mala dvorana Doma sportova, kao što vidimo, domaćin je zaista prave poslastice za sve ljubitelje ovog sporta. Vrijeme je za 16. po redu Karate Top 10. Lijepa i uspješna tradicija tako se nastavlja i ove godine. Čestitke zaista vrijednim organizatorima, Karate klubu Princ koji u suradnji s Hrvatskim karate savezom i Zagrebačkim karate savezom ponovno u Zagreb doveo pravu žensku elitu. Pred nama je međunarodna sportska priredba Karate Top 10. Vidimo kako se natjecateljice pripremaju za ovogodišnje 16. izdanje, a i ovogodišnji Karate Top 10 podijeljen je u dva dijela od jutra. Inače, dvorana bila u znaku karatea, otvoreno prvenstvo Zagreba sa oko 500 natjecatelja od mlađih uzrasta, a na komentatorskom mjestu pozdravljam i Mislava Šćurića, međunarodnog karate suca i tehničkog tajnika Zagrebačkog karate saveza. Dobar dan, dobrodošli. Lijep pozdrav i vama, Boris, i također lijep pozdrav poštovani gledateljima. Zaista možemo se samo pridružiti čestitkama organizatorima za još jedno uspješno izdanje. Nije jednostavno iz godine u godinu dovoditi ovakva imena, ovakvu karate elitu u Zagrebu. Pa da, evo, natjecanje Karate Top 10, natjecanje ponajboljih karatistica u ovom dijelu Europe i svijeta. Pokrenuto je tamo 2003. godine u Zagrebačkom karate savezu na inicijativu naše bivše vrsne sportašice Lane Susović, Dana Zrnić, a svoju dugovječnost danas može zahvaliti gospodinu Novicu Bogdanoviću, koji je svojim entuzijazmom uspio sačuvati ovo jedinstveno natjecanje u svijetu, gdje je za žensku konkurenciju uspio pribaviti novčane nagrade i prirediti im ovakav spektakl kao što vidimo. Također, evo, kroz godine veliku pomoć pružio i gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Milan Mandić, koji je i pokrovitelj ovog natjecanja. Ove godine imamo predstavnice iz 7 zemalja, upravo traje njihovo predstavljanje hrvatske boje na ovom izdanju. Odmah recimo kako brane Maša Martinović, odnosno Maša Vidić, Ana Marija Bujas-Čelan i Ana Lenard, a uz naše 3 predstavnice tu su još djevojke iz Austrije, Makedonije, Slovenije, Mađarske, Izraela i Ivona Čavar iz Bosne i Hercegovine, koja upravo izlazi na tatami. Evo, Boris, do sada smo imali pobjednice iz čak 8 različitih država. Tu su bile osvajačice iz Srbije, Turske, Bosne i Hercegovine, iz Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Luksemburga i prošle godine iz Švedske Hana Antunović osvojila je prošli Top 10. Da, u tom finalu bila je bolja od naše predstavnice Ana Marije Bujas-Čelan, koja se sada vraća nakon ozljede, ali vrijedno priznanje je stiglo ove godine za nju jedno odličje na Europskom prvenstvu. Vratila je taj kontinuitet medalja. Da, evo, Ana Marija Bujas-Čelan uz Mašu Vidić jedina imaju dva naslova Top 10-a. Uz njih još je tu i Inga Šerozija, koja danas ne nastupa, ali ona je isto nositeljica 2 naslova Top 10-a. Bogata zasigurno povijest ovog izdanja Top 10-a. Vidimo u kadru sve natjecateljice i suci se sada predstavljaju. Ponovno jedna karate elita ovdje na 16. izdanju ovogodišnjeg Karate Top 10-a u Zagrebačkoj dvorani Doma sportova. U karateu kod nas glavna sutkinja je Jelena Lučin, ona je predsjednica sudačke komisije. Specifično, evo, natjecanje za žene, predsjednica, šefica sudaca žena. Prva borba pred nama koju ćemo pratiti u ovoj skraćenoj snimci je borba između hrvatske predstavnice Ane Lenard i Loncić. Evo, kratko malo o Dini Loncić. Ona je mlada izraelska i mislim mogu reći slobodno ponajbolja izraelska karatistica. Ove godine u ruskom Sočiju u kategoriji do 21 godine uzela je srebrnu medalju. Tako da može biti vrlo nezgodna. S druge strane naša, evo, sjajno. Vidimo bod za našu Anu. Vodstvo Ane Lenard, crvene rukavice, hrvatska predstavnica Dina Loncić iz Izraela u plavom. Naša Ana ima 3 europske pojedinačne medalje. Prvakinja Europe bila je 2014. u Finskoj, srebrna godinu poslije u Turskoj, te brončana na Europskom prvenstvu 2016. u Francuskoj. Evo, odlično nastavlja dalje sa odličnom borbom. Je udarcem rukom u glavu.
vodi 2:0. Ana je lani zaustavljena u polufinalu od kasnije pobjednice s 1:0, prije toga prvo kolo prošla bez borbe. Azerbajdžanka Farida Leva zbog viroze nije nastupila u četvrtfinalu. Lenard je bila bolja od Slovenke Kaje Budić s 1:0. Sada se želi taj dodatni iskorak ove godine, nekako je cilj otići do kraja. Na svjetsko prvenstvo u Madridu otišla je s puno ambicija, željom za osvajanjem jednog od odličja, ali nažalost ovog puta nije uspjelo. Krenula odlično s pobjedom u prvom meču protiv čvrste Njemice Migou, te pobjednički niz nastavila protiv Novozelanđanke Monk. U trećoj borbi vrlo teško izboreno slavlje protiv Jordanke Al-Naimije u četvrtfinalu, poraz od Turkinje Čoban. Izgubila je Turkinja u polufinalu, ostala je Ana tako bez prigode za osvajanjem bronce u repasažu. Ali kada spominjemo to svjetsko prvenstvo u Madridu, imamo definitivno razloga za dobre vijesti za hrvatski karate. Tako je, svi mi u karateu bili smo posebno sretni prije 2 tjedna kada je naš Ivan Kvesić postao svjetski prvak. Čekali smo na taj nastup prvaka od 2008. godine kada ga je osvojio Daniel Donjoni, a tamo davne 2000. prvi naslov svjetskog prvaka osvojio je Junior Lefevre. Također evo treba iskoristiti priliku čestitati Ivanovom klupskom treneru Danielu Vučiću kao izborniku muške reprezentacije Esadu Gariboviću koga je vodio u borbama do zlata, te naravno njegovom klubu i savezu koji duži niz godina ostvaruje vrhunske sportske rezultate na međunarodnoj sceni. Posvetimo se i samoj završnici borbe, prednost Ane Lenard koju bi trebala i sačuvati do kraja i ući s pobjedom u ovogodišnje 16. izdanje Top 10. Sjajno Anino otvaranje, jedna lagana pobjeda 3:1. Mlada Izraelka nije uspjela ugroziti našu Anu. Idemo malo predstaviti i gledateljima i samo bodovanje i trajanje borbi, dakle kod djevojaka ovdje po 2 minute borbe. Tako, evo, karate pravila brzo i jednostavno za naše gledatelje. Dakle, u karateu se koriste ručne i nožne tehnike, tehnike bacanja i čišćenja. One se izvode snažno, brzo, precizno, a tehnički moraju biti ispravno. Udarci rukom u glavu i tijelu donose 1 bod, udarac nogom u tijelu 2 boda, dok se 3 boda dodjeljuju za udarce nogom u glavu, te obaranje protivnika na pod, nakon čega slijedi bodujuća tehnika. Suci će dodijeliti bod samo ako je udarac dosegao bodujuću površinu i pritom zadovoljio tehničke kriterije za bodovanje. Evo ga, sad smo mogli vidjeti udarac nogom u glavu naše Maše. Dakle, 3 boda. Sjajno, atraktivno. Bravo za Mašu na otvaranju borbe protiv slovenske predstavnice Tjaše Ristić. Maša Vidić u crvenom, Slovenka u plavom. Naša sjajna Maša ima zlato sa svjetskih igara borilačkih sportova u 2013. Europska je prvakinja iz 2015. u Turskoj i treća na Europskom prvenstvu 2016. Treba napomenuti da je Maša osvajačica brojnih odličja s Premier liga i bivši broj 1 svjetske rang ljestvice. Evo ga, sjajno radi, odlično, nadamo se da je ovo njen povratak. Slavila je naravno Maša ovdje 2016. na ovom izdanju turnira, tako stigla do drugog uzastopnog naslova u Zagrebu. Lijepo je ponovno vidjeti njen povratak. Tako je. Treba napomenuti kako je Maša imala veću pauzu zbog rođenja djeteta i da će sigurno trebati neko vrijeme da se vrati u onu pravu formu. Što možemo reći o njenoj tehnici? Evo, inače, Mašine noge su bile, mislim da su zadavale najveću glavobolju protivnicama. Dugačka je dosta, što je u karateu velika prednost. Vidimo da to nije ona Maša prije možda 2 godine koja je stvarno dominirala svjetskim karatom, dugo bila broj 1. I kažem, da nije imala tu pauzu, mogao bi reći sigurno da bi nastupala na olimpijskim igrama, a vrlo vjerojatno i uzela odličje. Još jedno upozorenje za hrvatsku predstavnicu. Idemo malo gledateljima pojasniti i sama upozorenja. A suci mogu dodjeljivati i kazne. One su najčešće zbog prejakog kontakta ili zbog izlaska iz borilišta. Maša drži dobru kontrolu borbe.
iako je još 40 sekundi do kraja, rezultat je 4:2. Vjerujemo kako hrvatska predstavnica može zadržati, ako ne i povećati tu prednost do samog kraja borbe. Njena protivnica ove godine ima medalju sa Europskog prvenstva održanog u Novom Sadu. Sama završnica borbe, evo čujemo i komentatora u dvorani, zadnjih 15 sekundi ostalo je još. I evo ga za kraj još jedan udarac rukom u glavu. Dodatni bod za Mašu Vidić, bit će to slavlje od 5:2 za hrvatsku predstavnicu. Ne može se naravno ništa promijeniti, ostala je samo sekunda do kraja. Vrijedna pobjeda za hrvatsku predstavnicu na ovogodišnjem izdanju Top Tena. Dugo je svjetska, inače, karate federacija imala bitku da karate uđe u olimpijsku obitelj. Svjetska karate federacija inače broji 193 članice s 5 kontinenata, više od 50 milijuna registriranih sportaša. Ne treba ni govoriti koliko je karate dobio ulaskom u olimpijsku obitelj. Tako je, ako pogledamo svjetsko prvenstvo u Madridu, ono je bilo najmasovnije svjetsko prvenstvo u karate povijesti, čak 140 zemalja sudionica sa 1200 natjecateljima i kažem, u nekim kategorijama trebalo proći čak 7 kola da bi se osvojila medalja. Interes za karate isto zanimljiv, koji je u Madridu bio jako velik. U finalnim danima natjecanje pratilo oko 10.000 gledatelja. Ovo je nova borba koju smo izdvojili sa ovogodišnjeg izdanja. Još jedna hrvatska predstavnica, Anamarija Bujas-Čelan protiv Nikola Barte. Treba napomenuti kako je Anamarija osvajačica 4 pojedinačne seniorske medalje sa europskih prvenstava, od kojih je zadnju brončanu osvojila na zadnjem europskom prvenstvu u Novom Sadu. Ona je i dugogodišnja kapetanica ženske reprezentacije u borbama, s kojom je postala i prvakinjama Europe. One su i viceprvakinje svijeta. Vidjeli smo i Esada Garibovića, izbornika hrvatske muške karate reprezentacije. Anamarija Bujas-Čelan, njen 5. nastup pred zagrebačkom publikom, traži 3. pobjedu na Top Tenu. Ova sezona za nju jako dobra, nakon 2 godine pauze, to 3. mjesto na europskom prvenstvu, njena 5. medalja u pojedinačnoj seniorskoj konkurenciji. Imala jednu težu ozljedu lakta, na neki način joj je sputavala od boljeg izdanja na svjetskom prvenstvu. Sjetimo se da je ženska karate reprezentacija prošlih godina proglašavana najboljom ekipom u Hrvatskoj u izboru Hrvatskog olimpijskog odbora i sportskih novosti. Nažalost, evo, Ana gubi 1:0. Nadamo se da će se vratiti u susret. Ipak je puno iskusnija, puno trofejnija od suparnice Nicole Barte iz Mađarske, koja ima samo jednu medalju sa europskih prvenstava i to 2013. u Budimpešti. Lani je Anamarija Bujas-Čelan osvojila 2. mjesto na ovom natjecanju. Nedostajala je samo jedna zastavica u sudačkom preglasavanju finalne borbe kako bi postala prva karatistica u povijesti turnira s 3 titula. Ovaj put vrlo raspoložena Barta. Ima vodstvo od 2:0. Trideset i 2 sekunde ostale su do kraja borbe, 2:0 prednost za Bartu u ovom ogledu protiv hrvatske predstavnice Anamarije Bujas-Čelan. Barta odlazi na 3 boda razlike. Težak izazov za hrvatsku predstavnicu, ostalo je malo vremena do kraja. Još 15 sekundi. Može li ovdje Anamarija Bujas-Čelan do preokreta? Traže se ovdje 3 boda, ali teško. Teško je, prošlo svjetsko prvenstvo, prije 2 tjedna je bila špica forme sportašicama koje su tamo nastupale i evo vidi se taj
taj pad u formi. I ponovno se drži za lakat. Pobjeda na kraju za Nikolu Bartu 3:0 u nastupu protiv Anamarije Bujas Čelan. Česta je zabluda da je karate nekontaktni sport. Karate je kontaktni sport, ali tehnike se izvode brzo i snažno, sa kontrolom da ne povrijede protivnika. Znači, lagani kontakt u glavu i tijelu je dozvoljen, ali da ne uzrokuje povredu. Znači, glavni cilj u karateu je sačuvati zdravlje natjecatelja. U dječjim kategorijama kontakt, čak i onaj najmanji dodir, je strogo zabranjen. Dakle, karate nije nokautni sport i to je jedan od razloga zašto je tako masovan i zašto velik broj djece i ženske populacije se bavi karateom. Ovo je sada i polufinalna dvoboja Ana Lenard protiv Radičević iz Srbije. Marina Radičević, mlada reprezentativka Srbije, tek je ušla u seniorsku kategoriju, no međutim u juniorskom ima juniorsku broncu 2016. u Cipru, a prvakinja Europe u kategoriji do 21 godine ove godine u ruskom Sočiju. Podsjetimo kako je Ana Lenard na ovom putu do polufinala bila bolja od predstavnice iz Izraela Dine Loncić, zatim od predstavnice iz Bosne i Hercegovine Ivone Čavar. Sada se ovdje bori za finale, čeka na taj naslov ovdje na zagrebačkom top 10-u. Borba protiv Radičević za ulazak u finale hrvatske predstavnice. Igra živaca 0:0, novčana nagrada čeka, veliki pehar čeka. Biće jako važno ovdje napraviti prvi bod, jer u slučaju nerješenog rezultata pobjednica će biti ona koja će imati prednost prvog boda. To su neke od promjena koje su zaživjele u karateu. Evo, ove godine je uvedena ta promjena da bi motivirali natjecatelje da rade, da osvoje taj prvi bod koji će im dati malu prednost u slučaju nerješenog rezultata. To se pokazalo kao jako dobro i potaklo natjecatelje da rade. Bližimo se kraju borbe. Ovo je predivan udarac u trbu naše Ane i vodstvo od 1:0. Iznimno bitno upravo zbog te situacije, u slučaju neriješenog ishoda prednost je na Aninoj strani. Tako je. Sama završnica borbe. Aha. Upravo bi se to moglo i dogoditi. Da, 2 sekunde do kraja, bod za Radičević. Odlična prednost prvog boda ovdje. I Ana ulazi u finale. Veliko slavlje za hrvatsku predstavnicu upravo zbog toga što je osvojila prvi bod. Sada, iako je rezultat 1:1, nema sudačkog odluke sudaca, dakle Ana je u finalu. Tako je. Prednost prvog boda donio je Ani finale. Bravo za Anu, bravo za njen ulaz u finale. Svi su jednostavno počeli ulagati u karate sport. Počeli su svi raditi, upravo gledamo kadrove nastupa plesne skupine Mega Blast. Jednostavno treba se nositi sa svim tim nekim i novim zemljama koji su pokupile jedan dio vrhunskih trenera koji njihove najbolje sportaše pripremaju za olimpijske igre u Tokiju. Tako je, evo, na olimpijskim igrama u Tokiju 2020. u karateu će nastupiti samo 10 sportaša po kategoriji. Dakle, u 3 težinske kategorije u borbama, jednoj u katama, dakle, ukupno 40 sportaša po spolu. Ivan Klesić sa osvajanjem zlata na svjetskom prvenstvu u Madridu najviše se približio nastupu na olimpijskim igrama od naših sportaša, ali zanimljivo je da mu taj rezultat još uvijek nije garancija nastupa. Razlog tome je kriterij zastupljenosti svih kontinenata koje traži Međunarodni olimpijski odbor, kao i jedan predstavnik domaćina koji mora biti tamo. Njegova kategorija se ispaja, njegova poluteška sa teškom, tako da morat će biti još dobar i osvajati vrhunske rezultate u 2019. na premijer ligama gdje se skupljaju bodovi za Tokio. Evo nama i finalne borbe, evo borbe Ane Lenard protiv Barte. Barta je u polufinalu bila bolja od Maše Vidić sa 5:2. Poželimo uspjeha hrvatskoj predstavnici na putu do prve titule ovdje u Zagrebu.
Držimo fige Ani. Karate je zasigurno i odličan sport za djecu. Vidjeli smo veliki broj mladih na tribinama. Da, karate je odličan sport za djecu. Treba naglasiti kako karate nije samo sport kojeg sada gledamo, već i plemenita vještina koju je koljevka Japan. Uz fizičke koristi koje djeca dobivaju karate treningom, oni razvijaju disciplinu, kontrolu, poštovanje, jačaju svoje samopouzdanje, stječu odgovornost prema radu i školskim obavezama. Trenirajući karate vježbaju se mišići cijelog tijela, rekli smo u karateu se koriste tehnike rukama i nogama kao i tehnike obaranja. Time se kroz trenažni proces u karateu razvijaju sve motoričke sposobnosti. Program karate treninga uz doprinos boljem fizičkom i zdravstvenom stanju vrlo je zanimljiv i zabavan i zato karate spada u grupu najmasovnijih sportova u svijetu. Minuta je finalne borbe iza nas. Vidjeli smo obostranu razmjenu tehnika, gdje mislim da je ipak naša Ana uspjela ostvariti bod. Ili je bilo 1-1 u zastavicama, ne. Nema i dalje bodova i dalje vidimo semafor 0-0, 48 sekundi do kraja ove finalne borbe 16. izdanja Top 10. Podrška stiže sa tribina za hrvatsku predstavnicu. Pola minute ostalo je do kraja velikog finala u Domu sportova. Evo ga sada odličan bod za našu Anu. 25 sekundi do kraja, 1-0, prednost prvog boda je tu. Bravo za Anu, vrijedna prednost uoči same završnice ovog dvoboja. Može li Ana zadržati tu prednost do samog kraja? Odlično, lijepo je vidjeti Anu da je ponovo u onoj svojoj formi. Prije 1-2 godine bila u svojoj najboljoj formi, 2 do 3 godine kad je postala i europskom prvakinjom, vice prvakinjom, brončanom s Europe. Evo ga, vidimo sada da se vraća u formu, što će biti jako, jako važno u 2019. u tom skupljenju bodova. Bravo za Anu. Ana stiže do naslova ovdje u Zagrebu. Njen prvi trofej na karate top 10 16. izdanja. I Ana Lenard, veliki vrijedni pljesak za hrvatsku predstavnicu. Možemo se samo složiti, apsolutno zasluženo slavlje. Slažem se. Ana je najviše pokazala danas i zasluženo će podići veliki pehar top 10. Drugo mjesto osvaja Nicole Barta iz Mađarske. Dobit će vrijedno priznanje i za drugo mjesto. Pobjednica dobiva $2000. Za drugo mjesto je vrijedan novčani fond, vrijedna novčana nagrada od $1000 iz ruku Ljube Jurčića, predsjednika organizacijskog odbora ovog natjecanja. Slijedi sada priznanje i vrijedno slavlje za Anu Lenard. Karate klub Samobor ima razloga za slavlje. Minimalno slavlje protiv Barte na kraju u finalu. Prije toga je bila bolja od Radičević u polufinalu. Gradonačelnik Milan Bandić uručit će ček od $2000 za pobjednicu, a Ivan Kvesić ovo vrijedno priznanje. Gradonačelniku pomaže u pratnji Ivan Kvesić, svjetski prvak u karateu. Veliki ponos hrvatskog karate ove godine. Zaista možemo biti ponosni za ono što je hrvatski karate pokazao u 2018. Veliko slavlje za Anu Lenard, zaista zasluženo slavlje ove godine, a uskoro ćemo čuti i dojmove nakon samog finala. Radila sam ju dosta sigurno, možda čak presigurno. Nisam htjela riskirati jer nikad se nisam borila protiv nje, ne znam kakva je. Možda sam malo predugo čekala, previše sam dopuštala da ona radi, ali na kraju mislim da je sve ispalo dobro i kad je bilo izjednačeno nisam se preplašila ništa, sam znala da mogu do kraja
znači privesti u borbu do tog da meni odgovara i da pobijedim. Stvarno sam sretna i ponosna zbog ove nagrade. Ovo je 4. moj nastup, evo prvi put da se borim u finalu da je ova nagrada u mojim rukama. Uvijek sam izgubila za dijelić sekunde ili jedan poen, zato sam danas jako ponosna, sretna što je napokon top 10 u mojim rukama. S obzirom da smo se vratili prije 2 tjedna iz svjetskog prvenstva i još se uvijek oporavljamo tog natjecanja, nisam bila u top treningu, zapravo nijedan karate trening nisam odradila jer sad prioritet kondicija i malo sam bila skeptična oko toga, čak sam odlučila da neću raditi top 10, ali evo u zadnji čas sam se predomislila. Borbe po meni su bile solidne, na jednoj dosta dobroj razini, možda puno bolje, a s obzirom na navedenu situaciju ja sam jako zadovoljna. Moram se još jednom iskreno zahvaliti organizacijskom odboru da je već 16. izdanje uspio iznjedriti da ove godine organiziramo taj turnir za Hrvatski karate savez. To je jedan od turnira s kojim se Hrvatski karate savez predstavlja u svijetu jer je jedinstven po tome, takvog turnira u svijetu nema. Upravo smo se vratili sa svjetskog prvenstva u Madridu, sve sportašice su bile fokusirane na taj jedan od najvažnijih natjecanja u ovoj godini. Usred kvalifikacijskog postupka smo u Tokiju, ali opet smo uspjeli okupiti kvalitetu u Zagrebu. 16. Zagreb Karate Fest Top 10, koji se inače sada održava, je inače humanitarnog karaktera pod geslom Stop nasilju, karate športom protiv nasilja. Ja sam ponosan što su Hrvatska i grad Zagreb koljevka najjačeg turnira za žene u svijetu. To je velika čast za Republiku Hrvatsku i grad Zagreb, jer time promičemo ljepotu i dobrotu naše domovine i grada Zagreba. I zaista imamo svake 2 godine, s obzirom da je tu Europsko prvenstvo, da su tu kvalifikacije za olimpijske igre u Tokiju, gdje je znači, olimpijada 2020. godine, gdje možemo reći da je to odmah prek sutra i tako. I zaista nam je teško, ali ipak smo uspjeli uz velike napore i dobre organizacije dosadašnjih godina i tradiciju ponoviti i ove godine da se pokaže, da se zna da nas ima. Pa to sam pokazuje snagu Hrvatskog karate saveza, Zagrebačkog karate saveza s jedne strane, s druge strane imamo doduše problem jer je to postao olimpijski sport i najbolje natjecateljice svijeta sada fokusiraju se za pripremu za olimpijadu u Japanu i stvarno je bio veliki uspjeh zahvaljujući upornosti naših suradnika da dovedemo 10 najboljih karatistica ove godine u svijetu, one koji su osvojili neki od karate turnira. Dugi niz godina je Svjetska karate federacija imala bitku da karate konačno bude priznat i uđe u porodicu olimpijskih sportova. Želim naglasiti da je Svjetska karate federacija federacija koja broji 193 članice sa 5 kontinenata i sa više od 50 milijuna registriranih sportaša. Ja moram istaknuti, dugi niz godina Hrvatski karate savez postiže odlične rezultate na europskim i svjetskim prvenstvima. Mi smo i do sada imali vrhunsku suradnju i suport Hrvatskog olimpijskog odbora i de facto mogu slobodno reći da smo kao jedan od razvijenijih neolimpijskih sportova, ako ne čak i najrazvijeniji, imali status unutar Hrvatskog olimpijskog odbora kao olimpijski sport. Konačno smo sada priznati, suradnja s Hrvatskim olimpijskim odborom je odlična i Hrvatski karate savez će u narednom periodu, dakle u ovoj godini kvalifikacijskog postupka, učiniti sve za svoje najbolje sportaše da netko od njih uspije izboriti plasman za Tokio. 2018. definitivno uspješna, sve je počelo sa Europskim prvenstvom u veljači za mlađe uzraste, nakon toga sa Europskim prvenstvom za seniore u Novom Sadu, gdje smo također postigli zapažene rezultate i evo sada svjetsko prvenstvo u Madridu sa svjetskim prvakom. Stvarno možemo reći da je 2018. bila fantastični nastavak prethodnih godina. Uz ove kadrove opraštamo se od vas uz čestitke organizatorima i želju da 2019. bude i još uspješnija. Lijep pozdrav svima, do nekog drugog karate druženja. Srdačan pozdrav!